Hvala vam uvaženi potpredsjedniče, uvaženi ministre sa kolegama. Evo pokušat ću iznijeti u ovoj raspravi stav kluba IDS-a, PGS-a i Liste za Rijeku glede ove porezne reforme, možda s malo većim naglaskom na utjecaj na sam turizam ove porezne reforme, iznijeti po nama neke čvrste argumente, možda dijelom i zabrinutost, te nešto i predložiti. Obično volim kazati da mi je uvijek bitniji sadržaj od same forme, no kad govorimo o ovoj poreznoj reformi koja direktno utiče na jednu gospodarsku granu koja čini 18% hrvatskog BDP-a, dakle gotovo 1/5 našeg bruto domaćeg proizvoda, i kad govorimo da se o tome raspravlja, a bez da je struka, odnosno ljudi koji rade u turizmu, žive od turizma, da nisu konzultirani, tada držim da osim sadržaja je itekako bitna i sama forma. Nadalje, mislim kad se radi o tim procjenama da nije dovoljno samo to statično promatrati, već da bi trebalo napraviti i određene dinamičke procjene. Ono što se meni čini, ovom poreznom reformom državni proračun će kratkoročno imati benefit, to će se sigurno očitovati u idućoj proračunskoj godini, no držim da će dugoročno i proračun i naše gospodarstvo u principu biti u gubitku. Zašto? Zato što je upravo uloga Sabora ta koja je jednoglasno izglasala strategiju turističkog razvoja do 2020. godine i kad takvu jednu strategiju najviši predstavnički dom usvoji jednoglasno, možemo kazati da je dakle postignut široki konsenzus. Pitam se koju poruku mi šaljemo kad samo nakon 3 godine idemo mijenjati zakone apsolutno suprotno od usvojene strategije. Da li je to intencija da ovaj dom i nadalje u principu izglasava ono što Vlada predlaže bez ikakve javne rasprave, bez konzultacija struke, bez konzultacija onih na koje se ta porezna reforma direktno tiče. I onda što još moramo postaviti jedno pitanje, kakvu mi to poruku kao država šaljemo prema našim gospodarstvenicima i prema onima koji možda imaju namjere ulagati u našu zemlju. Što znači to za investicijski potencijal, za investicijsku klimu kad dakle nakon jedne strategije usvojena u najvišem predstavničkom domu mi samo nakon 3 godine idemo do te mjere drastično mijenjati zakon u jednom sektoru kao što je turizam, gdje de facto si čovjek postavlja pitanje pa kako napraviti jednu najosnovniju investicijsku studiju koja bi trebala predvidjeti barem nekakav rok povrata ulaganja od 5, 7, da ne govorim 10 ili 15 godina. A u turizmu povrat na uloženo nije tako brz, dakle potreban je nekakav duži vremenski odmak. A govoriti o turizmu, mislim da se moramo prije svega osvrnuti na njegove multiplikativne efekte. Dakle, mi ne pričamo samo o tome, o noćenjima, o pansionima, o proizvodima, o ugostiteljstvu, već upravo pričamo o multiplikativnom efektu za naše proizvođače hrane, poljoprivrednike, vinare, uljare, maslinare. I govorimo o tome da turizam u Hrvatskoj de facto predstavlja jednu veliku šansu direktnog izvoza. Dakle, mi možemo svoje proizvode putem turizma direktno na području Hrvatske izvoziti. I onda sigurno kad govorimo o turizmu ne mislimo samo, kako je to uvaženi kolega rekao, o priobalju, o Dalmaciji, o Istri, o Kvarneru, nego upravo govorimo o cijeloj Hrvatskoj, govorimo i o Slavoniji i drugim krajevima koji proizvode poljoprivredne proizvode koji se na taj način direktno plasiraju putem turizma. Ono što je strategija predvidjela i ono što ne bi trebalo tako olako mijenjati, nešto što se na taj način jednoglasno usvoji upravo u Saboru, to je na koji način umanjiti utjecaj sezonalnosti u našem turizmu. Odnosno, kako pretpostaviti onom klasičnom odmoru, doživljaju sunca i mora,
jednu kvalitetniju turističku ponudu, odnosno kvalitetniji turistički proizvod. Dakle, ono na što se mi moramo u ovoj zemlji usmjeriti, pa reći ću u svim sektorima, ne samo u turizmu, to je upravo kvaliteta. Jer bojim se da smo naprosto premali da bi mogli opstati na globalnom tržištu kao nekakav prosjek. Dakle, moramo težiti izvrsnosti. I s druge strane, kad govorimo o sezonalnom utjecaju turizma, onda je trebalo izgraditi doista veliku infrastrukturu koja će podnijeti jedno vršno opterećenje tog 10., 11. ili 12. kolovoza, kada u večernjim satima treba biti dovoljno električne energije za sve peći, za sve klima uređaje, treba biti dovoljna opskrba vode za sve oni koji imaju potrebe za vodom, treba biti dovoljna infrastruktura za pokupiti sav komunalni otpad i mogu tako nabrajati u nedogled. Dakle, taj trošak infrastrukture u principu podnose u velikoj mjeri naši građani koji nju koriste 365 dana i smanjenjem utjecaja sezonalnosti upravo ta infrastruktura koja je skupa i koja je izgrađena i koju treba održavati na taj način bi imala manji utjecaj, odnosno manji pritisak na lokalno stanovništvo. A da bi se sezona produljila, neophodno je, i to je strategijom utvrđeno, dakle ići ka većoj kvaliteti i ići ka izgradnji čvrstih objekata, dakle objekata poput hotela, turističkih naselja, koje bi trebalo u kapacitetima pojačati u odnosu na sadašnji utjecaj kampova koji, hoćete nećete, zbog svoje prirode itekako ovisi o klimatskim uvjetima, odnosno nije realno očekivati da će se turizam u kampovima odvijati u rano proljeće, kasnu jesen, da ne govorim zimu. I tu dolazimo do de facto ključa kad govorimo o turizmu. S jedne strane imamo velike investicije koje se u turizmu odvijaju, a investicije su posljedice toga što je, ja neću reći smanjenjem, ovdje sam čuo smanjenje, povlaštena stopa PDV, ja ću reći da je naša država prilagodila stopu PDV-a u turizmu u odnosu na nama konkurentne destinacije. Bilo je govora o Italiji, Španjolskoj, Francuskoj, Portugalu koje imaju značajno manje opterećenje PDV-a na turizam nego što to ima Hrvatska. Nitko to nije izmislio, mi smo naprosto i kao stranka, kao dio te Vlade koja je preuzela, dakle, odgovornost za sektor turizma, predlagali da i Hrvatska, ukoliko želi biti konkurentna u turizmu, se prilagodi stopama PDV-a u ostalim, dakle, nama konkurentnim destinacijama. Dakle, imamo taj investicijski dio gdje te investicije izvode naši građevinari, tamo su zaposleni i naši obrtnici, od onog keramičara, vodoinstalatera, električara, dakle to rade ljudi i to pokreće jedan gospodarski zamašnjak. I s druge strane normalno imamo ono redovno poslovanje gdje sam već to spomenuo, dakle mogućnost direktnog plasmana naših proizvoda putem turizma kao jedan direktan izvoz. I onda dolazimo, dakle, do ugostiteljstva. Dakle, prilagođavanjem stope PDV-a u ugostiteljstvu desilo se nekoliko efekata. Prva stvar, u značajnoj mjeri je smanjena evazija poreza. Nemoguće mi je prihvatiti da je u nekoliko godina ugostiteljski promet udvostručen, niti da su se cijene udvostručile. Naprosto, zbog prilagođenja stope PDV-a ugostitelji su, ok, uvedena je i fiskalizacija, to se ne smije smetnuti s uma, ali promet ugostiteljstva je sa 4 milijarde kuna povećan na gotovo 8 milijardi kuna. To je rezultiralo prije svega, dakle, širom poreznom bazom koja je sa nižom stopom PDV-a de facto polučila jednak efekt. To je rezultiralo povećanjem broja zaposlenih od preko 10.000 u našoj zemlji, što je značajan broj. To možemo čitati drugim riječima da ti zaposleni koji su prijavljeni, dakle koji primaju zakonito svoje osobne dohotke, na njih je obračunat ne samo porez na dohodak, već i davanja kako za mirovinsko, tako i za zdravstveni sustav. I ono što je vrlo, vrlo bitno, dakle u tom periodu su naši ugostitelji odlučili uložiti u kvalitetu, u obnovu svojih objekata na način da se podigne kvaliteta turističkog, odnosno ugostiteljskog proizvoda. I pozorno sam slušao uvaženog gospodina ministra kad je istaknuo Eurostatove podatke na način da je Hrvatska uz Portugal, dakle u odnosu na europski prosjek
na nekakvih 70%, odnosno da je cijena tih proizvoda među najnižima. No ja se ovdje moram postaviti pitanje, da li naši građani mogu platiti veću cijenu ugostiteljskih proizvoda? Da li si oni to mogu priuštiti? Da li možemo to na taj način promatrati kad znamo i koja je razina osobnih dohodaka unutar Europske unije i koliko našim građanima ostaje za ovaj vid potrošnje? Ili je možda prijedlog da se povećaju cijene u ugostiteljstvu na način da za domaće stanovništvo imamo jedne cjenike, a za strane turiste nešto više. Mislim da to nije prihvatljivo, da je to nemoguće provesti i da je vrlo teško očekivati da će se u značajnoj mjeri moći povećati cijene unutar ugostiteljstva kako bi se kompenzirala ova razlika u povišenoj stopi PDV-a. Isto tako moglo se čuti da naprosto nema vremena, da je maltene proračun za 2017. godinu već izrađen koji se temelji na ovim poreznim izmjenama i onda si čovjek postavlja pitanje pa čemu uopće ni prvo ni drugo čitanje ni nekakva javna rasprava od 20 dana kad znamo da nema vremena, datum je 8. prosinca ako sam dobro pročitao kad bi proračun trebao biti usvojen na Vladi. I normalno, možemo si postaviti pitanje zar je doista pošteno samo jednom sektoru staviti kompletan teret ove porezne diobe. Dakle, de facto tu cijenu će platiti samo jedna grana, a to je turizam. Mi smo kao IDS, inzistirali na smanjenju PDV-a u turizmu i mislim da danas možemo kazati koji su rezultati toga. Dakle, od smanjenja PDV-a, dakle od 1. siječnja 2013. godine u turističkom sektoru je investirano preko 1 milijardu i 600 milijuna eura investicija. Dakle, govorimo o investicijama većim od 10 milijardi kuna ili nešto više. Također povećan je prihod zarada od turizma sa 7 milijardi i 200 milijuna na 8 milijardi prošle godine. I povećana su u značajnoj mjeri i noćenja, dakle za 25%, što govori o preko 5 milijuna noćenja. Dakle, rezultati se vide, porezna baza je šira, unatoč stopi PDV-a koja je bliža našim konkurentnim zemljama. Mislim da na ovaj način de facto činimo nešto što neće dobro odjeknuti u javnosti. S jedne strane usvojili smo strategiju, rekli do 2020. godine vrijediti će ta pravila, sad ih mijenjamo. U međuvremenu ljudi su se i zadužili i uložili u svoje objekte jer su imali neku kalkulaciju temeljem inputa i temeljem poreznog opterećenja. Mislim da su ti ljudi prevareni i da to s pravom tako mogu doživljavati. Neovisno što možda netko ugostitelje doživljava na drugi način kao nekakve vlasnike koji voze skupe automobile i imaju puno novaca. S druge strane ima jako puno onih koji jedva uspijevaju baš putem ugostiteljstva prehraniti svoje obitelji radeći 12-13 sati dnevno i to na način da rade svi članovi obitelji. Držim da imamo možda dva smjera. Jedan je ovaj model koji je predložen da se iz postojećih okvira određenom preraspodjelom nešto napravi. Ja ću reći da postojeći okvir je premali i de facto da pokušavamo ono što se kolokvijalno kaže prebaciti nešto iz šupljega u prazno. Drugi model bi trebao ići za time na koji način povećati prihode. I mislim da smo to uspjeli pokazati i dokazati upravo unutar turizma kako omogućiti, odnosno stvoriti preduvjete za i pretpostavke za povećanje prihoda, a to se desilo novim investicijama, ulaganjem u turizam, poboljšanjem turističkog proizvoda i povećanjem noćenja. I sada se ti efekti vide, zato što je prošlo nekoliko godina, ovo neće ići preko noći, ovom poreznom reformom imate većinu u Saboru, vi ćete izglasati i uopće nemam iluzija da nećete, ali ovom poreznom reformom neće se desiti niti preko noći poremećaj. 17., 18. bit će ok, ali onda će doći ona 19., 20. kada će se, ukoliko ovo ovako ostane, a ne vjerujem baš da ćemo svake godine ići u porezne reforme, to sigurno ne bi bilo dobro, izostati će investicija. Zato što postoje druge zemlje, nismo mi jedini na svijetu, vlasnici hotelske industrije su pretežito ljudi izvan Hrvatske, ići će tamo gdje mogu svoj kapital bolje oploditi.
Ja bih volio da sve ovo što iznosim da sam apsolutno u krivu, da se nađemo za 3-4 godine, da sagledamo brojke, brojke su jasne i da me demantirate. Ja ću vam se ispričati i biti ću najsretniji ukoliko sam ja u krivu. Ali držim da na ovaj način jednu značajnu granu hrvatskog gospodarstva jednostavno stavljamo u podređeni položaj u odnosu na naše konkurentne dakle, destinacije. Mislim da bi bilo puno bolje danas kada imamo pozitivne trendove u turizmu, gdje se vide povećanje broja noćenja, gdje se vide doista značajne investicije u tom sektoru i u trenutku kada upravo Hrvatskoj odgovara povoljna investicijska klima, kapitala ima itekako dovoljno u svijetu, novac možda dugo neće biti tako pod navodnicima jeftin, da se iskoristi ovaj trenutak i još više otvore špine u investicije u turizam koji će sutra donijeti dakle, veću poreznu bazu, nove prihode i nova radna mjesta. Ja mislim da bi to bilo u ovom trenutku mudrije napraviti, nego ići s jednom po meni kratkoročnom vizijom, ovdje ima dovoljno za zagrabiti, to ćemo sada zagrabiti, neće se desiti tektonski poremećaj, a to što će biti za 3, 4 ili 5 godina neko će drugi ili tako onda o tome brinuti. I da ne bih pričao samo o turizmu, vrlo kratak osvrt, moj kolega će se s time nešto više baviti u pojedinačnoj raspravi, kad govorimo o porezu na dohodak i dodatnoj centralizaciji. Dakle, vi ste rekli, nemojte brinuti, država će to kompenzirati ukoliko bude manjka u proračunima jedinica lokalne uprave i samouprave. Mene to sve nekako podsjeća na onu priču čiji je naš novac. Dakle, zbog čega bi jedinice lokalne samouprave ili regionalne samouprave trebale tražiti od centralne države sredstva za rad i programe kad se ta sredstva stvaraju i dodana vrijednost se stvara na lokalnoj razini. Mislim da je jedini ključ i uvijek se svodimo na to, u predizbornoj kampanji se zna to reći, bit će decentralizacija, promijenit ćemo stvari, nećemo se tako više ponašati. Nažalost, to ostaje na riječima. Držim da bi ključ za državu bio upravo decentralizacija na način da se više ovlasti i više odgovornosti spusti na lokalnu i regionalnu samoupravu. Ja ne znam čemu služe svi ti silni uredi državne uprave kad bi to županije sa svojim postojećim kapacitetom danas mogle obavljati. U konačnici, pa ne tako davno, predstojnik ureda državne uprave i župan, to je bila jedna funkcija, zbog toga danas imamo je tako nespojivu dužnost u Saboru župana, jer je nekad obnašao dakle i tu funkciju. Mislim da bi na taj način rasteretili državni proračun, mislim da je lokalna uprava puno efikasnija nego što je to državna i da na taj način bi sve to skupa moglo bolje funkcionirati. Dakle, ono što mislim, koje je rješenje, pokazali smo da rezultati u turizmu to opravdavaju, IDS je pokazao da itekako zna kako i brojevi to, demantirajte me, ali brojevi to potvrđuju. Rješenje vidim u decentralizaciji, efikasnije, jeftinije upravljanje, kako za državu, tako i za lokalnu zajednicu. Mislim da treba u ovom trenutku smanjiti PDV u turizmu na način da se dodatno stimuliraju investicije i zapošljavanje. Na taj način će se proširiti baza oporezivanja i držim da će država imati jednak efekt PDV-a, odnosno jednake prihode. I treće, najbitnije, ključno je staviti u funkciju državnu imovinu koja već godinama zjapi prazna. Ja ću vam dati samo par primjera. Bivši aerodrom kod Pule, Muzil, Brijuni, to je državna zemlja koja je godinama napuštena od vojske, zjapi naprosto prazna. Lokalna uprava je napravila sve, donijela prostorne planove. Ja si ne bih dozvolio ići povećavati bilo koji oblik poreza, dok s druge strane imam imovinu za koje postoje pisani interesi ulagača, kako domaćih, tako stranih, i koje zjape prazna. Ja bih pokušao napraviti sve da najprije to stavim u funkciju, da na taj način osiguram nove investicije, nova radna mjesta, a povećanje poreza pa i u jednoj grani bila bi mi zadnji potez. Da, ovo je sigurno teži put, to treba staviti u funkciju, puno jednostavnije napraviti poreznu reformu i
na taj način osigurati u jednom sektoru dodatne prihode, ali držim, iako je to teži put, da je to u principu dugoročno jedini pravi put, jedini ispravan put. Evo, hvala vam lijepa.